Dolazimo do Brisela gdje nas čeka hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, Biljana Borzan. Dobar vam dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan, hvala lijepo. Jeste li imali priliku, naravno da možda je to nezahvalno pitanje iz perspektive europskog parlamentarca, ali jednom nogom ste ipak u Hrvatskoj i vjerojatno ste pratili tih godinu dana rada vlade. Što vi očekujete, odnosno kako vidite tu godinu? Što se tiče govora premijera, vjerujem da ćemo ponovo čuti kako je Hrvatska fenomenalna za život. A ono što je stvarnost je da, evo recimo ja ću reći iz perspektive svoje struke, a kao jedan od problema koji prema istraživanjima najviše tišti građane, to je dakle COVID kriza, smo onoj tamno-crvenoj kategoriji gdje nam dobar dio zemalja uvodi karantenu pri ulasku u njih, gdje dakle nam se samim time onemogućava kretanje, gdje je smrtnost i incidencija od korone u odnosu na ostale europske zemlje daleko viša, gdje je procijepljenost daleko ispod očekivanja, dakle ispod 50%, gdje onda vlada od svih mogućih mjera koje može uvesti kako bi zaštitila ljude, prvo krene od djece. Dakle, to su neke stvari koje su svakako poražavajuće i još kad uz to uzmemo usporedbe sa drugim europskim zemljama, što one čine po pitanju energetskog siromaštva, što po pitanju što bržeg izlaska iz krize, gdje Hrvatska dakle znatno kaska, kad sve to dakle uzmemo u obzir, zaista se nažalost nemamo čemu radovati i nije ni čudo da u istraživanjima velika većina građana smatra njih nekih 70% da Hrvatska ide u krivom smjeru. Ali premijer navodi i neke konkretne projekte. Kaže, završen je Pelješki most, završen je Istarski ipsilon, raste BDP. To su sve stvari za koje će prosječan građanin sigurno reći da su dobre. Bez daljnjega, pazite, vlada ima alate u rukama, ima financijska sredstva. Bilo bi žalostno da niti jednog projekta nema. Dakle, ne radi se o tome da jel se radi išta, radi se nešto. Samo je pitanje što se radi i kako oni potezi koje danas činimo će imati posljedice u budućnosti, odnosno koliko se pripremamo na porast cijena, na inflaciju, koliko se o tom jednom dijelu razmišlja da se zaštiti građane. Tu, kažem ja, osobito kad uspoređujem sa drugim europskim zemljama, vidim da Hrvatska, ok, dobra je bila sezona, dakle tu su se stvorila neka financijska sredstva koja će sigurno dobro doći, ali opet smatram da sve ono što se pruža od mogućnosti se ne koristi dovoljno i u krajnjoj liniji ono što se hvali jako sa europskim sredstvima koja su nam na raspolaganju, mislim da je ključna riječ na raspolaganju. Dakle, to ne znači da ćemo mi taj novac dobiti ako ga ne budemo znali iskoristiti, odnosno ako ne budemo znali prema pravilima igrati, uzeti taj novac iz fondova, to će sve ostati, dakle, Europskoj uniji, mi od toga nećemo imati ništa. Da, je li vas iznenadila ova, danas o tome govorimo i vjerojatno ćemo i govoriti, nagla promjena stava da djeca ostaju kod kuće u četvrtak i u petak na online nastavi, a dojučer ujutro se de facto manje više moglo čuti suprotno od resornog ministra, pa čak i od nekih lokalnih stožera? Mislim, kad ste u politici dugo koliko i ja ili recimo vi kao novinari, sigurno da se ne možete više ničim posebno iznenaditi, ali činjenica je da se čovjek razočara kada vidi da, opet kažemo, od svih onih mjera koje recimo se pokazuju u drugim zemljama kao korisne i koje su uspjele te zemlje iščupati iz crvene zone, mi nismo iskoristili niti jednu od tih mogućnosti, nego se naša vlada dakle uhvatila onih koji su zaista u ovoj priči najvulnerabilniji, a to su djeca. Dakle, smatram da djetinjstvo ovako kako jest sada djeci u COVID krizi je poprilično narušeno i da se psihičke posljedice od tog nemanja dovoljno
dovoljno komunikacije, socijalnih kontakata među djecom, što je izuzetno važno pri odrastanju. Dođete u situaciju da samo se na takav način borite protiv COVID krize, to mislim da je jedan podbačaj vlade, dakle nedostatak ideje i rekla bih zapravo podilaženje nekim skupinama društva koji su glasači, a tu recimo mislim na neke dijelove gospodarstva, ugostiteljstva, turizma i slično. A djeca kao netko tko nisu u ovom trenutku glasači HDZ-a su ili bilo koje druge jasno stranke, ali na koje se ne računa, su žrtva ovog zapravo nedostatka ideje od strane vlade kako se boriti sa COVID krizom. Meni je, moram priznati, začuđujuće da imate brojke koje su katastrofa, koje su zaista zabrinjavajuće, da se toliko ponašaš kao da se ništa ne događa. Evo, naprosto mi je to nevjerojatno. I onda kad konačno odlučiš djelovati, ideš na djecu. Mislim, evo, to mi je zaista razočaravajuće. Da, u ovom tjednu koji je dakle iza nas, vidjeli smo da je donešena presuda, pravomoćna presuda u slučaju Fimi Media i da je HDZ postao stranka koja ima kao pravna osoba pravomoćnu presudu za korupciju, za kriminal, ali im je svejedno u istraživanjima popularnosti rasla podrška javnosti i dalje su iz današnje perspektive nedostižni za SDP prije svega. Koliko je to rezultat toga što postoji jedna stabilna baza ljudi koji naprosto vjeruju u HDZ, a koliko da prosječan građanin Republike Hrvatske u SDP-u više ne vidi alternativu? Svakako da odgovor leži u oba ta fenomena. Dakle, mislim da je visok postotak podrške vladi zapravo za nas dugoročno opasan, jer uljuljka na neki način vladu, misleći da se sve što se radi, da je zapravo dobro, da građani to prihvaćaju. Čujte, iz perspektive nekoga iz HDZ-a u ovom trenutku, što god oni radili, oni kažu, dobro, mi imamo tih 30%, zašto bismo mijenjali kurs kada brod plovi sasvim mirno i sigurno. S druge strane, svakako da građani kada vide opciju koja će im biti kvalitetna alternativa, onda se počinju, dakle, okretati, opredjeljivati. No, u svakom slučaju, dakle, ja smatram da je ova podrška ili ova mala podrška SDP-u rezultat toga što ljudi jednostavno ne vole slušati naše svađe i jednostavno se okreću od SDP-a prema drugim opcijama. A u principu to onda i dovodi do toga da ljudi imaju osjećaj da nema alternative i upravo zbog toga sve ono što smo priuštili sami sebi, mi u SDP-u i građanima, sada smo tu gdje jesmo, međutim smatram da je sada zapravo po završetku svih tih procesa u stranci prilika da ponovno SDP krene onim putem kako je to bilo i do sada, da su se građani nama okretali kada je bilo najteže. Mi sada dolazimo u jednu od takvih situacija i ne možemo i ne smijemo kao stranka očekivati da nam se stvari događaju po inerciji. Samo zato što je HDZ loš, da bi se to po logici trebalo prelijevati nama ili nekoj sličnoj opciji, to ne ide. Dakle, isključivo predanim radom na idejnom polju, ali jasno i sa našim biračima i članstvom, je put kojim SDP u ovom trenutku mora krenuti, jer na taj način ćemo početi vraćati povjerenje građana. I ja sam u tom smislu uvjerena da je to apsolutno moguće, jer kada pogledamo povijest SDP-a, usponi i padovi su bili golemi. Dakle, 90. godina kada većina članova SK prelazi u HDZ kada SK ima, to je taj antranzicijski period prema SDP-u, jedna izuzetno teška situacija za nas. Tada se SDP borio za pragu u Saboru, a 2000. smo premoćno došli na vlast. Dakle, malo okolnosti, malo naš rad,
može svakako bitno promijeniti stvari. Ja ću samo jednu komparaciju ovdje dati, a to je da su kolege iz Njemačke do prije nekoliko mjeseci, socijaldemokrati dakle, imali poprilično pesimistične govore. Govorili su onome tko zna engleski, zna što znači, znači riječ underdog, to je dakle bio glavni izraz kojim su oni sami sebe nazivali, dakle nekakav outsider u cijeloj priči. Sada evo pregovaraju o socijaldemokratskom kancelaru vladi na čelu sa socijaldemokratskom opcijom. Dakle, to je samo jedan primjer što se događa i mislim da tome pridonosi i kriza koja dovodi do sve većih nejednakosti u društvu, a kada su veće nejednakosti smatram da je ljevica ta koja jedina može dati kvalitetne odgovore. Ali vjerujem da ćete se složiti sa mnom da je teško uspoređivati ustroj pa i kapacitete njemačkog SPD-a na terenu, prisutnost na terenu, posvuda u Njemačkoj i ono što ostaje u ovom trenutku iza SDP-a. Dojam je da je zaista spaljena zemlja, da postoje možda 3-4 mjesta u Hrvatskoj gdje SDP još uvijek ima bazu, zdravu, šireću bazu, a da je veliki, veliki ostatak Hrvatske za taj isti SDP mjesto gdje se trebaju stvari graditi doslovno od nule. Pa nije baš tako. Zasigurno da dio ljudi koji je otišao iz SDP-a želi stvarati takav dojam. SDP i dalje ima jaku infrastrukturu i nekakvu bazu birača koji su SDP-u vjerni i u tom smislu to je dakle koji nije, taj broj nije zanemariv. I tu je svakako jedna okosnica oko koje mi moramo priču nadograđivati. Dakle, mi ju ne moramo graditi od nule, nego samo nadograđivati i u principu vi kada krenete sa konkretnim rješenjima, kada se vidi da počinje jedna konstruktivna rasprava u stranci o idejama, o tome što je za Hrvatsku dobro, to privlači i ljude koji žele biti dio toga i samim tim očekujem da će se i situacija na terenu znatno popraviti, iako kažem, ne slažem se s tim da je spaljena zemlja, iako se takav dojam počesto želi stvoriti u javnosti. I za kraj samo da se još malo ipak prebacimo na ove europske teme i na Europski parlament, u ostalom na neki način vaše primarno radno mjesto. Kako se vama za sad čini da se razvija ova priča sa konferencijom o budućnosti Europe? Bilo je čak i nekih kritika, nekih opaski građana koji su bili pozvani u Briselu, Strasbourg da zapravo daju svoju perspektivu, da nisu sigurni koliko će se njihov glas čuti. Da, upravo su redovna istraživanja javnog mnijenja Eurobarometar pokazala da građani ne doživljavaju dovoljno Europsku uniju kao nešto svoje. Recimo, ja sam uvjerena da svaki Amerikanac kada vidi zastavu SAD-a osjeća silan ponos, dok već nisam sigurna da tako građani Europske unije osjećaju kada gledaju onu plavu zastavu sa zlatnim žutim zvjezdicama. Dakle, uglavnom je to opet svedeno na onu nacionalnu zastavu. Dakle, ljudi Europsku uniju ne doživljavaju još uvijek dovoljno bliskom. Čini im se da je to nekakav daleki Brisel koji odlučuje o nekim njima nepoznatim odlukama, no Brisel danas odlučuje o većini odluka koje se tiču svakog građanina Europske unije, pa tako i naših građana. I u tom smislu želja je bila dakle uključiti kroz konferenciju o budućnosti Europe upravo građane kako bi čuli direktno od njih koji problemi ih tište. Sada ovo što je prošli tjedan bilo u Briselu je prošlo malo nespretno, dosta nespretno, jer su očekivanja građana bila jedno, a ono što im se moglo pružiti je bilo drugo. Znači, ljudi su došli očekujući da će sa zastupnicima iz nacionalnih parlamenata razgovarati o onome što njih tišti, a onda se na kraju ispostavilo da su zastupnici pričali svoje, a građani svoje. Smatram da su to početničke muke i pogreške koje su se možda mogli i
predvidjeti unaprijed, ali evo nisu. I evo moram reći kao primjer moj ured, meni se ljudi obraćaju sa čitavim nizom problema iz razno raznih tema i resora koje ja, dakle, za koje ja nisam zadužena i ne bavim se njima. Dakle, ja nastojim na pitanja koja mi se postave ili sama ispitati, istražiti i dati nekakav odgovor ili uputiti na onoga tko može dati kvalitetan odgovor. Znači, ovdje su očekivanja bila građana da će u direktnoj komunikaciji izreći svoje probleme i da će im zastupnici na licu mjesta na njih odgovarati. Međutim, to jednostavno u praksi ne može tako funkcionirati. Smatram da je ovo bila dobra prilika da građani iskažu ono što njih zanima i tišti i da im je onda trebalo, dakle, dati odgovor da će sva njihova pitanja biti uvrštena, da će oni dobiti osobno odgovor bilo putem maila ili nekim drugim putem nakon nekog vremena, ali da će, dakle, sav taj njihov doprinos biti zlata vrijedan kada se budu i razne politike formirale i kada se budu razne ideje gurale, dakle, da taj doprinos građana je zaista dragocjen. Evo, tu mislim da je došlo do jednog nesrazmjera u očekivanju građana onoga što se zaista tamo dogodilo. Da, pratit ćemo naravno tu priču i dalje, pratit ćemo i konferenciju o budućnosti Europe i način na koji se ona razvija. Dapače, naša Ivana Dragičević ima posebnu emisiju s kojom ćemo početi vrlo brzo i bavit ćemo se detaljno što građani očekuju i očekuju li više išta od Europske unije i što to u konačnici znači za sam projekt Europske unije i budućnost istoga. Hvala vam lijepa što ste bili naša gošća. Hvala i vama.